Ono što ne bi bilo dobro I što mislim sa pravom mnogi upozoravaju da će unijeti novi strah mogućim zviždačima. Dakle, u Hrvatskoj imamo kulturu ne talasaj, nemoj komplicirati sebi život, nemoguće išta promijeniti, sustav je kakav je I slično. Ja se cijelo vrijeme svog političkog djelovanja zapravo borim protiv toga. Sve što govorim ne skrivam, govorim pod lupom javnosti pred novinare. Prema tome, ovaj pokušaj da se neke stvari tako dovede u red može imati kontraefekt. Ja to zaista isto vidim. Mislim da neke stvari, naravno, koje su jako osjetljive, trebaju biti zaštićene, ali mislim da ovaj pokušaj sa novim zakonom ipak predaleko ide. I moje iskustvo nakon 30 godina u Hrvatskoj, reći ću općenito, da novinarski posao I ovo što radite u istraživačkom novinarstvu je jako bitno. HDZ I ove vladajuće strukture ne bi nikad same sebe lustrirale I otkrivale ove korupcijske radnje. Prema tome, što se toga tiče, mislim da stvari su jasne, ali, kažem, stare navike ne mijenjaju se lako.